Konekcija. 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 Konekcija BN. Aktuelne. Goruće. Dobre i loše. Lijepe i manje lijepe. Optimistične i manje optimistične. Vaše i naše teme na BN radiju koje će osvetliti mračne uglove našeg društva. BN Konekcija. Dobar dan, danas je Svetski dan borbe protiv pušenja, 31. maj. Naići ćete negde da se ovaj dan još naziva Svetskim danom bez duvanskog dima i možda je ovo prilika da vas podsjetimo da je zapravo pušenje cigareta ili upotreba duvana i dalje glavni ili najveći faktor rizika za sticanje raznih obolenja i čini se da manje više svi znamo da je pušenje štetno, možda ne znamo u dovoljnoj meri koliko je štetno, ali da je štetno, to smo valjda već svi naučili što kroz školu, što kroz medije, što kroz neku priču sa rođacima, prijateljima itd. Međutim, broj pušača na ovim prostorima i dalje je velik. Postoje pomalo čak i smele tvrdnje da je broj pušača u opadanju, međutim mi to ne možemo sa sigurnošću da tvrdimo. Ono što sam uspeo da pronađem jeste izjave iz 2020. godine da u Republici Srpskoj je broj pušača u opadanju i tu se navodi da je to pre svega posljedica aktivnosti vlade koja je donela neke zakonske mere, ograničenja korišćenja duvana. Znate, to su one zabrane pušenja u javnom prostoru, pa zabrana reklamiranja itd. Problem sa proizvodnjom cigareta i uzgojem duvana još je širi zato što za uzgoj duvana potrebno je jako mnogo hemije, odnosno pesticida, da se u svetu krče šume da bi se posadio duvan itd. I naravno za ovu najavu možda nije zgoreg reći da je zapravo pušenje nešto što izaziva zavisnost. Dakle, to je objašnjenje zašto su nekada pušači vrlo čak i neprijatni kada im se skrene pažnja da ne bi trebalo da koriste cigarete, bar ne u društvu onih koji ne puše, jer je to onda pasivna upotreba cigareta i stvaranje zavisnosti i kupljenje svega onog negativnog iz cigareta, što može opet i kod onih koji ne puše da dovede do bolesti. Dakle, široka je, da kažemo, ta lepeza problema koje stvara pušenje, međutim, broj pušača je i dalje velik. Koliki je trenutno, to ne možemo znati, zato što nemamo istraživanja. Ono što imamo su istraživanja iz nekih ranijih godina, čak i perioda, pa se tako od 2012. u Federaciji tvrdilo da je broj onih koji koriste cigarete u odnosu na celokupno stanovništvo preko 40%. Što se tiče Republike Srpske, to neko istraživanje koje je bilo posljednje zvanično je da je taj broj 30%, što je jako veliko variranje između dva entiteta gde verovatno ne postoje neke velike razlike, ali to je u stvari samo još jedan pokazatelj da i ta istraživanja treba uzeti malo sa rezervom. Uz te neke malo, da kažemo, diskutabilne tvrdnje da je broj pušača u opadanju, evo pitamo danas vas da li vi primećujete da je broj ljudi u vašem okruženju koji koriste cigarete u opadanju, da li primećujete da ima ili nema reklama za cigarete, naravno nema ih u elektronskim medijima, ali postoje na mestima gde se prodaju. Jedno istraživanje iz 2019. u Federaciji BiH govori da ima dosta mladih između 13 i 15 godina koji troše cigarete, a da čak 80% onih koji su otišli recimo na kiosk da kupe cigarete nisu odbijeni, iako ne bi smelo da im se prodaje tako nešto ako nisu punoletni. Uz sve ovo smo postavili anketu na Facebook stranici i grupi BN Radio pod pretpostavkom da pad broja pušača postoji. Pitali smo se zašto je to tako, da li je to zbog cene cigareta, zabrane pušenja na javnom mestu ili svesti o štetnosti cigareta. Pod ovo zabrana pušenja na javnom mestu su i neke druge zakonske stvari, zakonska ograničenja oko proizvodnje, prodaje i upotrebe duvana, što podrazumeva naravno i zabranu pušenja na javnom mestu. Da li se i ta zabrana zapravo poštuje, kakve su kontrole i tako dalje i tako dalje. 055-228-412. Halo, dobar dan. Dobar dan. Da li vi imate utisak da je broj pušača u opadanju? Pa, s obzirom na ove cijene koje su i na neke zabrane koje su u javnom prostoru, ja mislim da bi trebalo biti u opadanju. Jer pazite, ako je zabrano pušenje na javnom mestu, to ne znači da će neki ljudi ostaviti pušenje, nego će verovatno to činiti na nekom drugom mestu koji nije dostupno našem oku. Da li me razumete? Prostorima, ne na javnim mjestima, recimo u kafanama, je li zabranjeno kod nas, ja inače živim u Austriji, to je kod nas druga stvar. Kod nas je recimo zabranjeno svagdje, mislim javna mjesta svakako, plus restorani, kafići, sve znači javne ustanove. To je zabranjeno. Ja lično govorim o sebi, ja sam prestao pušiti prije 8 godina, prije svega iz zdravstvenog stanja. Druga stvar, bilo mi je ružno te paklice cigareta, jer su od pre 10 godina stavili na paklice raznorazne bolesti koje preuzrokuje cigareta ili duvan. To ne znam je li slučaj kod nas, nisam upoznat. Jeste. Da, i onda, a s druge strane, da vam budem iskren, puno sam pušio i kad sam to sve stavio na papir, znači sve što sam odvajao za cigare stavljao sam na banku. I za nekih 10 godina ja mogu da kupim sebi jedan stan priličan, recimo u Bosni i Hercegovini. Što uopšte nije loše. Pa računajte 500 evra mjesečno. Cigarete su na zapadu jako skupe, od 6 do 7 eura. Znači ako pušimo 2 paklice dnevno, pa sad nije problem da izračunamo koliko je to para na mjesečnom nivou. A čak i 3 sam znao da ispušim. To je onda ozbiljna cifra. Dakle, ima i taj ekonomski moment, ne samo, da kažemo, po pitanju zdravlja. Da, a prije svega sad sam zdrav čovjek. Dok sam pušio, bio sam bolestan. Znači, jednostavno sam bio težak, sa svih strana me žiga, udara, poteškoće, kašalj. Ja apsolutno se nisam nakašljao. Evo, ima 10 godina. To bi preporučio svim pušačima. Jer jako, bez cigareta je sasvim drugačiji život. Prije svega kuća, auto, to ti je sve čisto miriše, a prije to sve smrdilo, ja sad ne mogu da zamislim kad uđem u auto kod nekoga, on kaže puši. Dobro, da li ste sebe mogli da nazovete zavisnikom od nikotina? I to velikim zavisnikom, to je baš bila zavist. Kad sam razmišljao kako da ostavim pušenje i ono u sebi razmišljam, ma joj kako, ma ono kad sjedem, pa kad ručam, pa kako da bude bez cigarete, pa to je nemoguće. I onda sam pokušao na sve razne načine, aj sad neću pušiti, pušit ću poslije ručka, pa pušit ću samo uz kafu, pa pušit ću šta ja znam kad odem na odmor, znači imat ću luksuz, pa ajde da i to pušenje. Međutim, sve kad sam to stavio u jedan lonac, kako kaže, to ničemu nije vredelo. I onda sam zaključio šta je problem, kako da ostavimo pušenje. Problem je u tome, ako sam ja rekao danas više neću da pušim, znači to je završeno za mene. Ja sam to shvatio da je to tako i to je uspjelo. Problem je bio jedna cigareta. Šta znači ta jedna cigareta? Drugi dan kad sretnem kolegu, on pije kafu, ja kažem ja ne pušim. On mi kaže ajde zapali. A on kaže pa ajde jednu. Tu sam jednu ja ostavio i nikad više cigarete nisam zapalio. Eto, toliko od mene. Dobro, u redu, hvala. Dakle, informisanje, edukacija ili učenje u školama, između ostalog i ovakve emisije, prosto moraju da vam stave do znanja da je pušenje jako štetno na mnogo načina, od proizvodnje do upotrebe, i štetno je po zdravlje, po životnu sredinu i tako dalje i tako dalje. Štetno je naravno i za budžet, jer nemojte da zaboravite, bolesti moraju da se leče i leče se tako što se naravno ode u bolnicu, a odlazak u bolnicu, govorimo sad o javnom zdravstvu, ne može biti besplatno i to mora da košta sistem. Što se tiče samih pušača, oni kao i drugi zavisnici traže objašnjenja, izgovore zašto će da nastave to što će da rade. Neki uspeju da se otkače, neki ne. Treba im naravno pomoći, ali postoji i dalje sloboda vašeg izbora. Da li ćete nastaviti da se trujete ili ne. Halo! Evo još jednog Save, bivšeg pušača koji je pušio 45 godina, a već 10. godinu ne pušio. Kako ste uspjeli da se od toga nekako... Jednostavno bio sam prehlađen, bio sam kod komšije, a imao sam u to vrijeme, živan je bila supruga koja je bila nepokretna. Došao sam od komšije, ona je bila u jednoj sobu sa 8, ja sam u kuhinju ušao, vatra se ugasila, po naviki uzmem zapalim cigaretu, a bio sam prehlađen. I počnem kašljati, i onu cigaretu bacim u šporet, načetu kuću izvadim iz žepa, izvadim samo upaljač, ostavim naslov, zgužavam i u šporet. I nikad više, nakon 6 mjeseci mi je bilo čebenalo da zapalim ponovo. Pošao sam ponovo kod tog komšije, izašao sam možda 15-20 metara iz kuće, poklanja supruga kaže, nemoj moj Luka, odeti da zapališ kod mene, isto kao da mi je bila u duši. I stanem kod komšine šupe i kontam Luka, ako je ponovo zapališ, gotovo da vratim se kući, nikad više mi nije na pamet palo, evo 14. januara je 10. godina kako ne. Dakle, vi koji ste u društvu pušača, koji su ostavili pušenje i sad su bivši pušači, pomozite onima koji su ostavili pušenje, dajte im podršku. Ako treba malo i ubeđivanja, ako treba malo i, da kažemo, neke vrste nagrade i im dati u vidu pažnje ili ne znam već čega, samo da se prosto otkačimo od toga. Samo čvrsta volja. A pitao ja doktora svog. Dobro. Reku, ulicu iskašajem, pa je bio pušavac, ako je 80 godina, kako ne pušim. Iskašava se, kaže, izbacivati iz sebe dok se živi. Da, dugo se zadržava. Baš je potrebno da ostaje vremena. Znate koliko, nema ti novaca, razumiješ me. Ali zato kupim sebi nešto drugo, jer sam ja pušio, slušao sam, dobro prethodno slušao sam, 2 kutije dnevno mi nije moglo biti. A 45 godina sam pušio. Da, dobro, u redu, hvala. Još jedno istraživanje i ono je također sa tla Federacije BiH i govori zapravo o tome da je pušenje jako zastupljeno i među zdravstvenim radnicima u Federaciji, tako da 35% pušača među zdravstvenim radnicima, to jeste nešto malo manje od ukupnog procenta pušača u tom entitetu, ali i dalje to ogromno među onima koji bi trebalo da budu primjer, jeli, neugrožavanja sopstvenog zdravlja. Halo? Probajte ponovo, 055-228-412. Halo? Dobar dan. Dobar dan. Ana Pala, kako ste? Hvala na pitanju, evo radno, svetski je dan borbe protiv pušenja. Jednog bivšeg pušača, ovaj koji je bio... Dobro, evo za vas pitanje, kako ste počeli, kako ste prestali i kakve su tu muke bile? Počela sam, naučila me sve krva da pušim, jer mi je muž bio pušač i ja nisam mogla podnositi taj duvan njegov. I to sam se požalila sve krivo, ona kaže, ajde onda iz navike i onda pređem u strastvenog pušača koji je on. I onda sam 20 godina pušila, punih 20 godina i desio se rat i meni se desilo što je se desilo i ležala sam, pušila ležeći i to je došlo do bronhijalne asme. I onda mi posavjetuju ljekari, trebaju da me prebace tako u teškom stanju u Beograd, posavjetuju, bilo bi, kaže, dobro kad bi ostavila cigare, ali mi znamo nakon toliko vremena da ti to ne možeš, ali eto. I ja dođem kući, opustili me 7 dana da se odmorim i pripremim za Beograd i ujutru sjedem, nisam nikad pušila ujutru u skafu, to mi je mnogo pomoglo. I sad sam ja zapala, ona mene uguši i ja samo lijepo kažem 5. septembra 1993. nešti mene gušti, ja ću tebe ugasim i nikad više nisam zapala. Ono što je najbitnije kod pušača koji hoće da se riješi, prvi dan da ni jednu ne zapali prvog dana, da kaže, znaš, ja ću jednu pa više neću. I to da izdrži 3 mjeseca. Nakon 3 mjeseca će lako prebroditi dalje. I nikad više u svom životu nisam jednostavno zapalila i sad ne mogu, teško budem u društvu pušača, ako to nije vani. I jeste ono da bude, kao što kaže Luka sa Ozrana, bude bilo iskašljavanja i da vam kažem nešto, jako sam sretna. Moja djeca nijedno ne puše, ni sin, ni snaha, hvala Bogu, tu imamo sreću, pa velika je to napredak za zdravlje, veliki napredak. Znači, ako imate i bronhitis i ovo i ono, sve to lakše prebrodite ukoliko ne pušite. Pa meni za krvne sudove, ljekar kaže, sužavati krvne sudove, a u toj situaciji gdje ti je noga u pitanju. Znate, i onda sam ja normalno lakše volim da tako da verujem i fino mi je, ima se čim zabaviti da ne držite. Kaže, ja ne znam gdje ću, kasnije i moj bivši muž prestao pušiti. On kaže, ti si jaka, ti to možeš. A budi ti jak. Dobro, to je samo stepen zavisnosti, treba se izboriti sa tim, neko može sam, neko ne može, pa mu treba pomoći. Ja sam, meni je bio lijek, ako recimo dođem na kriza, da se prošetam, da me stave me u kolica pa me prošetaju, ili popijem kafu. I posle toga sam prešla i na jednu šoljicu kafe u toku dana. Tako da mislim, ono, baš se držim nekog reda kad je zdravlje u pitanju. Da, meni je zanimljivo kako pušači komentarišu one koji ostave pušenje. Uglavnom je to neka vrsta prigovora uz podsmeh da taj ko ostavi pušenje, pa on i nije bio pravi pušač. Jo, ja sam bila strastveni pušač. Od tri, men se čini, od tri put je ispušim. Tri put povučak, ne stane. To sam bila, baš sam bila onaj. I to ne ujutru, nego uveče, kad gledam televiziju. Znači, u toku dok sam na poslu, nemam vremena za to puno. Ali uveče kad sedim, gledam televiziju, skoro kutiju od uveče povušim. Ali eto, hvala Bogu, Gospodu, da je to... Znate šta me najviše uglo sramota, to moram da vam kažem. Moje dijete, ja kad odemo da kupimo, kupim šteku cigara i tako stavi na televizor i on je to vidio. I on kaže jednog dana meni, znaš šta mama, da ti ne pušiš koliko bi mi imali više para. Dijete od 9 godina. Mene je toliko bila, Saša, sramota, ali ja tad nisam mogla da ostavim cigare, ali vremenom kad sam ih ostavila, on je bio sav srećen. Znači, tvoj dijete, sramota mog djeteta od 9 godina, a u pravu je bio. Ali sam tad samo šutala, ništa mu nisam rekla. Nisam rekla da ne mogu to uraditi. Dobro, ali izašli ste kao pobednica u čitavoj priči. Da, on je na to posebno srećan, ponosan na to i zbog toga on nije nikad krenuo da puši. U redu, hvala vam na podeljenom iskustvu. Kao što znate, kod nas su duvanski proizvodi akcizna roba, što znači da se, kao ostalom i na gorivo i na neke druge proizvode, dodatno plaća porez, pored postojećeg. Kod nas i dalje postoji proizvodnja, navodno je problematična jer je na izdisaju iz raznih razloga, kao ostalom i generalno poljoprivredna proizvodnja. U problemu je i proizvodnja duvana ili duhana. Žale se proizvođači na ili male ili nepostojeće podsticaje ili poticaje, tako da u suštini kod nas nisu primjenjene sve mere kao što je to slučaj u nekim drugim zemljama i između ostalog kada već postoje neke zakonske obaveze oko svega toga pa i potrošnje duvana, onda pre ili kasnije dobijete i situaciju sa crnim tržištem koje je kod nas prisutno. Dakle, imamo crno tržište duvana i prosto tu se obrće neki novac. Ilegalna potrošnja duhanskih proizvoda je po nekoj proceni oko 35% od ukupne potrošnje duvana. Halo? Kako je, Sale? Vrlo dobro radno. Kiša pada, studij je udobno. Da, kiša pada, šta ćemo sada? Svetski dan je borbe protiv duvana. Da li se kod nas ta borba provodi i ako je tamo napisano u zakonu koliko je iskrena? Pa borba se najbolje provodi, znači, kad podignemo cijenu cigareta, znamo kolika je cijena sada, više nisu jeftine i nisu dostupne bilo kome, pogotovo penzioneri, koji ne može zaraditi više sebi, a ono što dobije to mu je trkavica. Da, to je sada postala skupa zabava. Ja mislim da je to jedan veliki porez na budale od djetinjstva, znači to djeca uče od svojih roditelja, a ne znaju koliko je to nezdravo. Od roditelja pa malo kroz školu krene. Nije da pušač strastani ne kreće u nekim zrelnim godinama, to se kreće iz djetinjstva. Znači uđe u krvotok i tako funkcioniše. Ja lično imam djeda koji živi 90 godina, a puše 55 godina. Krenuo u 14. Da, imate pušače koji se prosto ponose dužinom svog pušačkog staža. Jeste. Ja samo mogu da zamislim kakva su pluća u tih ljudi. Međutim, to se vidi, taj nije sposoban ni da potrči, ni da nešto ovako fizički dugo radi. Ne znam, jednostavno na svaki način škodi i okolini i sebi. Taj je trošak i za zdravstvo. Da, jedan od izgovora je i moj džed je pušio, doživeo 86. Pa šta mu fali? Dakle, to je traženje izgovora. Kada konzumirane, to je razlika nebo i zemlja kod danas. Šta se danas imamo koje kakvih substanci u cigarama, to možemo samo da zamislimo. Dobro, navodno ima na stotine raznih štetnih substanci u cigaretama danas, tako da u suštini da utiče na zdravlje, to je valjda golim okom vidljivo, samo ko želi da vidi. Pa kad uđemo u prostoriju, osjeti se svaka, znači svaka stvar u prostoriji na duvan. Dobro, što se tiče, imali ste jednu tešku reč da su budale. Nije baš bilo pristojno, ali s druge strane hoću da naglasim i sljedeću stvar. Kad kažete to, to nekako upućeno na to da ljudi sami odlučuju da krenu u to i to možda jeste istina. Međutim, ostanak u svetu pušača, tu se već čovek ne pita. Kada zagazi u tu zonu zavisnosti, onda je to zaista problem i tu čovek svojom svešću teško može da prelomi da kaže ja više neću, jer mu se traži. Postoji objašnjena biohemija organizmu kako se to dešava i po pitanju raznih drugih zavisnosti. Tako da je tu zaista potrebna pomoć. Pa sigurno da je potrebna. Kad se liječe ovi koji su ovisni o heroinu i kokainu, onda možeš misli koliko... A lakše se liječe pušača, mislim, to bi trebalo... Pa dobro, nije tako razoran uticaj kao kod teških droga, ali svesni smo da postoji uticaj na zdravlje i on nije zanemarljiv. Jedini legalna, znači, zavisnost. To znači kupuješ paklicu, imamo koliko je šteka, tako da nam je se... Pa dobro, imate još zavisnosti koje su, da kažemo, zakonjene u smislu prodaje, nije samo duvan i duvanski proizvodi, imate tu i alkoholna pića, šećer dokazano izaziva veliku zavisnost koja nema baš teške posljedice u startu kao, ne znam, teške droge, ali dugoročno da, ostavlja posljedice po zdravlje ozbiljne. Imate dalje zavisnost od ovoga, onoga, od kockanja, na primjer, i tako dalje, i tako dalje. Dobro, da li imate na umu možda još neku zakonsku odredbu vezanu za pušenje? Pa ne znam, samo znači praviti prostorije zasebne za pušače, znači u nekim odvalima i tako da. To treba već da imamo u svim restoranima i lokalima. Pa nije svugdje, to još uvijek to nije svugdje zastupljeno. To znači da zakon postoji, ali se ne primenjuje. Pa jasno, koji se ostao. Da. Dobro, u redu, hvala. 055-228-412. Halo. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, kako ste? Hvala na pitanju, evo radno, da li biste se malo pridružili diskusiji? Da, u svakom slučaju. Zanimljivo i uz to bi dodala fuj. Dolazim iz, zovem iz Austrije i dolazim iz menadžmenta. Mi smo imali savjetnike, dolazili jednomjesečno, ponekad i po 15 dana, da nas nauče, da nas savjetuju kako da ostavimo cigaretu. Dobro. U tome, na početku, u sredini komunikacije, razvijanja, na kraju, uvijek je bila riječ fuj. I mi smo tu riječ fuj morali pronaći ili u cigareti, ili kod cigarete ili u pušaču korisniku, to jeste korisniku, ne pušaču. Nemojte vrijeđati pojedinu osobu, automatski će doći arogancija, mržnja i tako, već u potrošaču je problem. A zašto je problem u potrošaču? Zato što on puši cigaretu, vuče, ne osjeti, ali taj smrad se uvlači u tekstil njegov. ne samo da ostavlja smrad u prostoru, već u tekstil isto, što je nevjerovatno. Da li ste ikada osjetili posle pušač, kad, obavezno kad iz autobusa izađe, kad uđe u autobus, smrdi nevjerovatno. Kad izađe iz autobusa, autobus tako lijepo miriše. To je put kako smo mi naučili da cigaretu bacimo. Ja se sjećam, vi ste imali temu prije 3 godine, isto tako. Jedan put sam nazvala, isto se sjećam, dobro objasnila. Opušak, mi smo učeni da opušak otvorimo, da ga pomirišemo. Fuj, fuj. Kad pogledate, ta riječ fuj, fuj je gdje god pronađete, kod korisnika pušača, kod cigarete, uvijek naiđete na riječ fuj. Kad naiđete na pušača, uvijek se osjeti taj smrad. Ne bih rekla za osobu fuj, već za njegovo korištenje cigareta, smrada. To. Dobro, ali pušačima to što vi nazivate smradom, za njih je to miris. Da, upravo tu. I tu su nama predavali da se ne bi koristile uvrede pojedinačne osobe. Pronašlo je se u korisnik i najviše u zatvorenim prostorima, i mi smo, i sad bi još nešto naglasila, uvijek bi dodala. Zašto kad uđem u Bosnu, uvijek i često se osjeti to kolika je mržnja ljudi koji su na zapadu. Ljudi, mi na zapadu imamo pravila kojih se moramo pridržavati. U Bosni nema niti slučajno da se nešto poštuje. Ja bi sa ovim završila i poželjela bih vam lijep sretan dan, i samo korisniku koji nije svjestan šta koristi, kazala bi fuj, fuj, fuj. Dobro. Imate ljude koji traže različite opravdanja samo da nekako pre svega podnesu te razne kritike od strane nepušača, pa čak i bivših pušača. Oni onda pokušavaju to da nekako racionalizuju, sve da pronađu neki dobar razlog da ne ostave pušenje, iako su i sami svesni da to što se priča, da postoji velika verovatnoća da je stvarno tako, ako ne i gore. 055-228-412, halo. Dobar dan. Dobar dan. Milica iz Banja Luke, pozdravljam vas, Saša. Izvolite, Milice. Milica je bila pušač. Pušla sam od negdje u srednjoj školi sam počela pušiti. Pušla sam neke oko 20 godina i ostala sam cigarete 94. Sad u ratu 94. Dobro. Natjeralo me to. U nestašta cigareta. Pa nema šta se to pušlo, nije, Bože me zakloni. Kad se sjetim, to je strašno. Pa mi smo se trovali, ništa drugo. Pa neki čovjek u našem mjestu gdje smo izbjegli bili, sadio duvan, pa ogromne one lištove sušio, pa smo mi, to je užas bio. I riješim ja da ostavim cigarete 94. i ostavila, i od tada, Saša, ja ne pušim. Čak i kad sam pušla, ja nisam pušla, to je bila jedna šteka, kako kažu, šteka cigareta, ali ja sam, rećem, pušla sad milde sorte jedno vrijeme, pa samo da je prešla na Lord, to su mi bile zadnje cigarete. I sve se čuo, pa ti kaže ne pušač. Bilo mi je malo teško, ali ja sam ostavila i kavu. Kavu, znaš, uz kavu se nekako cigareta najviše i pušile. I ostavim, nisam ne mjesecima htjela piti ni kavu, i ostala sam im, brate, to samo čvrst karakter, može se ostati, ja ne mogu shvatiti da neko kaže da ne može ostaviti cigarete. Može, čvrsta volja i karakter čvrst može ostaviti. Dobro, morate imati na umu da nismo svi isti. Neko će to lakše, neko teže, neko i ne može. Pa nemojte ljudi, pa kako ljudi ne shvataju, imaju... Ljudi koji nemaju, koji su niski imućni. Ali evo čuli smo sada... Pa troše pare sile na... Sve je jasno, ali zavisnosti u pitanju. Evo čuli smo sada iskustvo iz Austrije, tamo su dolazili, da kažemo, stručni ljudi, da li iz tog njihovog nekog zdravstvenog centra ili doma zdravlja, kao što je kod nas, ili već od nekud, prosto da ih savjetuju, da im pojasne i šta ih čeka na tom putu i tako dalje. Kako to kod nas... Jel imate iskustva? Ja ne sam tam, Saša, da neko može biti na uštrb, reći, djece i familije, da puši, ogromne pare daje. Znate li vi koliko danas kutija cigareta, pakletskog cigareta košta? Pa evo koliko vidim... Znate li koliko je to ako puši dnevno, samo jednu, koliko je to? Ako puši više njih u kući, pa to je strapato, ode novo, čoveče. Po ovoj anketi cena cigareta je u stvari glavni razlog ostavljenja za pušenje, da to je u stvari razlog broj 1, a ne zdravlje. E tako. A onda, brate, ja i kad sam pušla, Saša, ja nisam volila da pušim prosto prostorijama, tamo gdje mi je dijete boravilo, bože saklon, ja sam znala da izađem vani, da popušim cigaretu i šta ja znam, nisam neki strastveni baš, ja sam puštao, to je jedna, uz kavu najviše sam, tako i kao klinka u srednjoj školi počela i tako, falim te Bože, riješila sam se. A ne volim ući u prostorije, gdje se puno puši, to je strašno. Pa to ubija zavijese, svaki dio namještaja, ma činim se da ko... Svake godine krećenje i tako dalje, i tako dalje. Dobro, u redu, hvala vam. Dakle, za sada, evo, u ovoj anketi pad broj pušača je zbog, čak 77% vas kaže da je to zbog cijene cigareta, 13% zbog svesti o štetnosti cigareta, a 10% zbog zabrane pušenja na javnom mestu. Dakle, to su ti neki razlozi, pre svega cena, što znači da... Da bismo imali mnogo više pušača, da je cena pristupačnija, iako je niža, ali kažu pušači, pošto sam ja ne pušač, da budem iskren, kažu da je ta cena, da je razlika zapravo u cenama između, recimo, zapadne Evrope i ovih naših prostora sve manja. Halo? Halo, Sare, dobar dan. Dobar dan. A da te pitam, ne moram tebe da pitam, a šta je to danas zdravo? Pa dobro, to je pitanje na mestu, ali... prsti, nezdrava nam je hrana, jedemo je. Nezdrava nam je i vazduh, ali ga dišem. Ali sve što nekome pričinjava zadovoljstvo, neka to koristi. Kaže, ko pije, ko je pio piće, ko je prestao pušiti, opet će početi pušiti, ko je prestao neke stvari raditi, neće nikad. Koristi ono što ti čini zadovoljstvo, nije živo 1000 godina, ali treba biti umjeren u sebi. Šaban Šaulić je, lično sam ga poznavao, pušio u svoje 10. godine. Nikad prestao nije pušio i kad je bio najbolesniji i nije umro od karcinoma, nego kome je šta sudnju pognu sabraću nesi, ali treba biti umjeren u svemu. Kome je šta pričinjava zadovoljstvo, a nema čovjeka na svijetu da nema neki svoj porok, ili kotka, ili kurva luke, ili alkohol, ili ko zna. Svi mi imao neki svoj porok. S tim u vezi, samo nastavite. Jel' to? Pa sigurno. Sva ti čini zadovoljstvo, koristi ga. Bonama, nije živo 1000 godina. Dobro, u redu, hvala. Žao mi je, ne mogu se složiti sa vama. Prema tvrdnjama Svetske zdravstvene organizacije, oko 6 miliona ljudi godišnje premine zbog bolesti koje su direktno uzrokovane upotrebom cigareta. Gde su oni koji boluju godinama i tako dalje, i tako dalje. Halo? Halo? Dobar dan. Dobar dan, pozdrav svima. Izvolite, Đorđe. Da boda da je mati rodila ciglu mjesto ovoga čovjeka malo prije. Hvala vam, Đorđe, idemo dalje. Molim vas bez vređanja. Halo? Halo, dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, Nemanja na telefonu. Izvolite, Nemanja. Pa zovem u vezi teme za pušenje. Jesmo u programu? Jeste, u programu ste. Da vas pitam malo u vezi ovih zakonskih odredbi, kako vama deluje država u odnosu na pušenje? Da li preduzima neke mere ili je to onako, hajde se donese zakon koji baš i ne mora da se primenjuje i tako dalje, i tako dalje? Pa kod nas, koji u svemu, zakona najmanje ima, tako da ne bi to komentarisao. Samo želim da kažem i vas da ispravim, za malo pre mi nemamo, znači u Austriji ili Njemačkoj, gdje već gore na zapadu, imate naljepnice tipa raka grla, pluća i tako to, koje djeluju, bar meni su djelovale, kad sam čuo, gledale su se te cigare da ih kupim gore. Ovdje kod nas nemamo to, s tim još šta imamo, to je promocija sad ovih novih cigareta, što omladina puši, što idu na punjače. Da, elektronske, tako zvane, da. Elektronske, da. Pa onda s ukusima, ovim s ukusima, onim, mislim sve to da je jako, jako loše. A cigarete kod nas, ne bi sad svoj grad da spominjem, više imamo švercerskih cigara, evo moja baba, na primjer, ili neko puši koje koštaju 3-4 marke jeftinije, a to šta puše, oni to sami Bog zna. I to nema kontrole, to ljudi prodaju ovako javno, na ulici, ovo ono, tako da ja ovdje, što tiče BiH, nemam komentara za pušenje. Neka mi Bog na pomoći, to je to, živ prijatelj. U redu, hvala Nemanja. Dakle, kod nas od tih zakonskih odredbi koje se sprovode imamo te nalepnice na kutijama ili na pakovanjima cigareta, da su cigarete opasne po zdravlje, da mogu da izazovu teške bolesti, kancer, da utiču na plodnost kod roditelja i tako dalje, pa nemate reklama na elektronskim medijima, to je također zabranjeno i to je ono što se sprovodi, dakle to je definitivno. E sad postoji neke druge mere, tu je već diskutabilno koliko se one provode. Halo? Dobar dan, najezdom Trebinje, evo ovdje kiša, nema se pavijeti. Reću ovoga čovjeka što je rekao čejp, pa podržavam svakoga, šta ko voli, normalno, živimo, dok ne živimo, jedno ja ne podržavam droge i tako dalje. A ko ima čejp, cigareta i tako dalje, ma samo uživajte ljude, toliko. Dobro, u redu, hvala. Cigareta, odnosno nikotin, nema status droge, čak ni lake. Da li će to tako ostati večno, to ćemo da vidimo. Halo? Halo, dobar dan. Berislav je iz Ljubuškog, iz nekadašnjeg centra proizvodnje te duhana i ja sam izričito protiv pušenja, izričito jer znam, pouzdano znam da djeluje na mnoge sustave organizma za varenjem, centralni nervni, ovi oni, nikotin djeluje sigurno. Ali šta reći, evo kako to počinje, gospodine Beriću. Počinje to, ja znam, davno, prije 50, kad sam bio srednja škola, pa praviš se važan, kupiš kutiju, ja bi sam onda pušio lord. Prekinuo sam, tamo prije armije, prekinuo sam 85. Ali to počinje čovjek da postaje važan i onda uđe u naviku, u ovisnost, zavisnost, ovisnost i ide to. Imam jednog prijatelja, Meho, jedan iz Ljubuškog, dobar je bravar, dobar je čovjek, ima mnogo i godina, prsti su mu žuti kao da si ga autogenim prešao, ne možemo on to ništa, stalno puši i ja ga onako, volim, dobar si čovjek, daj smanji malo, nemoj taj kupovni duvan od ovih privatnika, znaš kako mi odgovori, ali to nije u obranu pušenja, ali kažete, znate kako odgovori? Halo? Da, kako odgovori? Kaže, ma idi ba, gdje si vidio da meso koje ne odnimi brzo se pokvari, meni ništa, onako, to su neke jeftine poskole. Puše je definitivno loše i hoćete da vam kažem kako mi jedan vladika kazao kad su trebali oca svetog Nikolaja Velimirovića proglasiti svetim, nije imao nikakve zamjerke patrijarh Pavle, sad znali za to? Ne. Osim jedne, kad su ga pritisli, ajde proglašavaj, ma ja sam s njim službovao, kaže Pavle, ali čini mi se da je sveti otac mnogo pušio, a to ni Bogu nije drago. I tako je ostalo da nije službeno proglašen sveti, da je sveti otac Nikolaj Velimirović. Dobro da zna svijet koji poštuje tu vjeru i tako. Dobro, u redu, hvala. Najviše pušača na planeti Zemlji ima tamo gde je duvan najjeftiniji. I uglavnom je to, da kažem, Azija, pogotovo Južna Azija, ali i Kina i Rusija. Dakle, tu ima dosta pušača gde je duvan jako dostupan i, kažem, cenovno, pa se recimo u delu Azije, u Indoneziji, Vijetnamu, na Filipinima, procenat korisnika duvanskih proizvoda kreće između 50 i 70% u odrasloj populaciji. E sad, sa druge strane, recimo Finska ima samo 15% pušača i zamisao je finskih vlasti da zapravo 2040. godina bude godina kada će Finska biti zemlja bez duvanskog dima. Halo? Halo, dobar dan. Dobar dan. Poštovanje gotelju. Također, izvolite. Pozdrav iz Travnika. Kako vama deluje ova priča oko borbe protiv duvana, da li je to u redu ili nije u redu, kako vi uopšte gledate na to? Da vam kažem, tako ja inače protivnik sam uvijek bio duvana, nema govora, nikada nisam konzumirao. Imam 73 godine i osjećam se jako dobro i zdravo što se tiče pluća i srce toga. No međutim, to je individualna volja svakog pojedinca, što ako voli nek izvoli. Ali u globalu nije to zdravo. Evo, malo pre vi rekao ste 6 miliona ljudi umre od karcinoma u svijetu. Ne kao direktna posljedica, mada tu malo variraju cifre, ima tvrdnje da je to i više i tako dalje, ali milionski su brojevi, tako da nije bezazlena stvar. Samo još da kažem, ne volim ja referirati prema drugim slušalcima, međutim, slušam ja vas stvarno svaki dan, jako dobra emisija, inače teme aktualno bitne. Dobro, hvala. Ali slušam gospođu ovu Anu, čini mi se, To je žena divna jedna koja elaborira stvarno, svaka je čast i govori istinu pravu i sve na mjestu, zaista. I baš je fan nek se javlja jednaki slušalci. A vama želim ostatak dana ugodan. Dobro, u redu, hvala. U glavi u mozgu postoji centar koji luči dopamin kada osjećate zadovoljstvo, između ostalog i kada koristite cigarete. Ono što je problem da ti nervni završeci se prosto troše kada doživljavate to zadovoljstvo i onda morate da povećavate dozu. To je slučaj sa svim vrstama tih takozvanih hemijskih zavisnosti i zapravo onda se dešava taj proces povećanja doze da biste osjetili istu količinu zadovoljstva, pa mala doza više ne bude dovoljna, da biste osjetili zadovoljstvo potrebno je malo veće i tako iz dana u dan, iz dana u dan. Cigaretama, šećerom, alkoholom ne možete se brzo predozirati kao možda uz pomoć nekih teških droga, ali traje to dugo i naravno da se narušava konstantno zdravlje. Postoje samo ljudi koji to ne žele da priznaju i oni koji to žele da priznaju. Halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan iz Visokog. Htjela bi da čestitam svim pušačima koji su pušili pa prestali da puše ovaj današnji dan, a posebno onim koji uopće ne puše nikad. Znate. Ja sam bila pušač, 1,5 kutiju sam pušila dnevno. Dobro. I 85. Dakle, davno, jer sam starija. 85. sam prestala, a mislim da bi prestao da puši čovjek, on mora imati čvrst karakter. Kad nešto kaže, neću, tačka. Dobro, hajde da porazgovaramo o ljudima koji... Evo ja ću vam ispričati kako se meni desilo. Ajde. Evo ja sam, na primjer, došla na posao ujutru, uvijek u onom sistemu se je naveče na zadnjem dnevniku javljalo da su cigarete poskuple, je li tako? Obično je bilo na zadnjem dnevniku jave poskuple, od sutra poskupljuju cigarete. Ja sam došla u kancelariju gdje je bilo 4 nas, dakle, sve 4 je pušilo baš onako pravo. I jutarnja kafa, cigareta, moj kolega preko puta kaže, eto opet od sinoć cigarete poskuple. A ja uzmam ovu u ruci cigaretu i gasim je u pepeljar i kažem, ja od danas više ne pušim, a oni svi, ha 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 ha, joj, pa ti ćeš ni da sanjaš, pa ti nemaš šanse. I ja onda, da bih pokazala njima da mogu, pođem, prestanem i prođe nekoliko vremena, ja vidim da ja stvarno mogu i nikad više, vjerujte mi, od 4. oktobra 85. godine ja nikad više nisam zapalila cigaretu. Imam u kući koji puše. Mislim, smetam i grozno je, upozoravam, ali oni nisu ti koji mogu da kažu neću od danas da više pušim i to. Prvo radi zdravlja. Vjerujte, što se tiče cijena i para, neki ja ne znam da sam ja nešto, Bog zna kako, skupila nešto što sam prestala pušiti, ali ja sam za zdravlje, sam za glas, ja sam za glasne žice, ja sam za grlo, ja sam za sve. Dakle, kućete veći uspjeh. Dobro, kako gledate na ovu dilemu, ako sad već opšte je poznato da pušenje izaziva zdravstvene probleme, nekima manja, nekima veće, dakle dokazano da je štetno, a mi i dalje imamo mogućnost da vi kupite cigarete. Dakle, direktno država omogućava svojim, ne samo naša ova, nego širom sveta, država omogućava trgovinu cigaretama, odnosno daje prostor, tu vrstu slobode korisnicima, potrošačima, da se truju, da budem direktan. Pa profita, ljudi nema šta ne rade, sam da dođu za novca. Materializam za vladu, gotovo je, uvijek je bio, ali sad je baš ono baš pravo, više podaćete šta hoćeš, samo da on kad prodaje, on samo vidi pare pred očima, on ne vidi ni čovjeka, ni zdravlje, ni umiranje, ni bilo šta ono sve, oni samo vide počev od granate i bombe pa do cigarete, eto. Jer sam i jasna bila. Da, apsolutno. Roba je u pitanju. U redu, hvala. Naravno da neke svetske kompanije koje proizvode, prerađuju i prodaju duvan i duvanske proizvode i tekako su moćne i da imaju utiska i na neke vlade čaka zemalja i tako dalje. Sve je to naravno deo problema. Sad vidjet ćemo, čini se da se tu malo stvari menjaju i ta pojava takozvanih elektronskih cigareta govori u prilog o tome da raste svest o štetnosti duvana i da tu nešto oni koji su se bavili tim biznisom moraju da menjaju, da se prilagođavaju da ne bi izgubili profit. Halo! Srdatan pozdrav, poštovanja, Čika doktor iz Sarajeva. Izvolite, Čika doktore. Veliki sam protivnik pušenja i niko nema pravo, ako već narušava svoje zdravlje, da narušava zdravlje svoje okoline. Vi jako dobro znate, najopasniji u cigareti nije nikotin koji je opasan toksin, već cigaret papir. On sa gorjevanjem stvara katran, a katran je u stvari kancerogen. Znači, onaj koji puši, bolje bi mu bilo da puši cigareglos, znači bez cigaret papira ili da puši lulu. Dobro, kako vi komentarišete ovaj visok procenat zdravstvenih radnika, pušača? Njih je više od trećine, konkretno u Federaciji. Mislim da su to loši zdravstveni radnici. Ali ima jedna stvar, moj otac nikad nije pušio, majka bila zdravstveni pušač, brat bio zdravstveni pušač, ja ne. Radi se o genetici. Svaki od nas kad se rodi ima svoj kariogram i tu je zabilježeno da ćete vi biti pušač ili ćete biti umjetnik, spiker, kriminalac, homoseksualac i nema te sile koja će promijeniti da vi to ne budete. Vjerujte da je to tako. Dobro, u redu, hvala. Problemi zavisnosti su problemi koji se dešavaju tokom života. Sada tvrde stručnjaci da se neka zavisnost stiče i u prenatalnom periodu, dakle kod nerođenih beba, pre svega zbog onoga što udišu, jedu ili piju trudnice. Halo? Halo, dobro jutro. Dobro jutro, dobar dan. Mora i dobar dan, ja sam tek ustao, taj ide se pa. Onda baš dobro jutro. Kako vi vidite rešenje problema? Dakle, imamo dosta korisnika cigareta i duvana. Pretpostavljam da ne bi baš bilo jednostavno svima da evo kažu, od ponedeljka više nema cigareta u prodaji. Verovatno bi još dodatno buknulo crno tržište, ali... Sad dođe da kajem crno tržište, onda se više diže. Dobro. Evo i sad, recimo, pa u nas u Bosni i Hercegovini nema fabrike duvana, sarajevska zina se radi u Poljskoj. A recimo, ja sam pušio 40 godina. Ulicu sam ustao, isto ovako, evo sad pijem kafu, nisam prestavio pit, a cigari sam bacio. Od 10. svoje godine, 11. sam počeo pušiti. I bacio sam prije 15 godina, 16, ja mislim, tu dana zima. Zapalio ja, žena mi zapalila i zet. Meni je, ne znam, jesi imao prilike kada gledati na selu kad se zapali ono sijeno na džubretu, kad izbaci ona štala, kad se iskida, pa se džubre izbaci i ono sjena ostane. Onako je meni duhan zasmrdio. I ja sam tada rekao, pošao, izletio napolje, povratio i rekao, ja više ne pušim. I smrdio mi jedno 20 dana. Kasnije je toliko mirisao taj duhan da sam polijetao za cigaru. Kad sam bio 20 dana, neću, rekao mi sad. I bilo mi jedno 2,5-3 mjeseca teško, kasnije ništa. Evo sad ja recimo mogu uzeti duhanđem, sjedim, uzmem cigaru, zapalim, danem im cigaru, kad im zapalim, danem, da zna. Ali uopšte ja nemam taj više osjećaj da jedinom se zakašlje, kad povučem, recimo dimim to, jednostavno to je čvrsta volja i recimo umre sad zet, u Americi on puši 4 kutije danas. Ja vam govorim, i on kad ne puši 4 sata, kad joj ja nisam pušio 4 sata, rekao to je samo dobra volja ako hoćeš da prekini, ako neš ti prekini, ne možeš hvala prekini da si ne znam ti ko. I ako ti misliš na otu, ne možeš je prekini. A što se tiče svega ovdje, ja sad recimo prije dok sam ja pušio, nisam pušio ništa drugo, samo auru ekstra, to jak mi duhan u glavu. Pušio auru ekstra i pušio sam dobro jak duhan. Uzimao sam u Sarajevu kod jednog čovjeka, on je iz Makedonac bio i donosi se iz Makedonije duhan. A si mogo čitavu kilu, kad uvučeš cigar da smotaš, čitavu kilu si mogo podići za onom cigarom. A sad je nema toga duhana. Sad je sve nekako smeća, sve nešto isjecano onim kestanama, prašine, korijena, nema šta nema, jedino duhana u onome nema. I to je otrov, ono je otrov. Sad ovo što ovi puše, ovi pravljene cigare, ovo što kupuju na pijacama, pravljene sad 2,5 marke, valjda ta kutija dvije, koliko, ne znam, ni ja. To je otrov i to nije više cigara, nije to više duhan, nije to više ono da čovjek kaže joj, jesam zapalio fin duhan. Čovjek iz Mostara, ovdje isto Klobićan bio dobio iz Mostara, on kad zapali cigare, a ide mu 150 metara nam je kuća, od kuće bila, ja čujem njegov duhan kako fino miriši. A sad je toga nema, ni mirisa, ni okusa, ni ničega više toga nema. Jednostavno, to je sad sve ono su kao da Bog sačuva, jednostavno otrov, sad je sve otrov. Da, dobro, u redu, hvala. Kažu da se jako velika količina pesticida koristi sada da bi se uzgajao duvan. Dakle, to je ono što ide i u duvan kao biljku, ali i u zemljište i svakako onda je potencijalno dugoročni problem i za drugu vrstu kultura koje se uzgajaju potom na tom zemljištu, pogotovo ako se uzgaja hrana. 055-228-412. Halo! Dobar dan, lijepo. Dobar dan. Pušila nisam nikada, niti sam pokušavala. Ali sam radila u prostoriji gdje su moje kolegice pušile. Meni je to jako smetalo. Otpadale smo prozor i tako, ali jako mi je, i danas dani mi to jako smeta, jako u mojoj kući puše, ali ja bježim odatle. Međutim, svi mi znamo da je to otrovno. Na kutiji piše da je opasno za zdravlje. Znači, mi lično plaćamo da se trujemo i da obolimo. Lično. Niko vam to nije nametnuo. Lično, radite protiv sebe. I ako nemate para, kaže, hoću da imam za kutiju cigara i za jednu kapu, makar nema ručka. E to je sad nešto prevladalo u ovoj omladini što sedi po kafićima. Vjerujte da vole više to nego da pojedu kilu voća kvalitetnog. Ja u familiji nisam imala u mojoj gdje su otaci, mati, braća. Niko nije pušio. Niko. Niti je pio alkohol, niti je pio kafu. Niko. Vjerujte da su bježali od svih tih koji su pušili. Gdje god je prostorija, oni neće ući gdje se puši. Međutim, ja sam jako bila iznenađena kad je moj brat obolio, koji nikad u životu nije probao ništa to, od najtežih bolesti. Umro je, vjerujte, a tako je specijalno polagao na sebe, na svoju ishranu i čuvao se od tih svih poroka. Od najteže bolesti je umro. Meni to ni danas dani nije jasno. Čovjek je bio relativno mlad, i sportom se bavio i živio uredno, čuvao se svakog poroka i da tako završi. Vjerujte da nekada se zamislim da li je zaista to otrov, sve što jeste otrov piše da je otrov, ili je zaista sudbina ljudska da to mora doživjeti, to što doživi ne možete izbjeći. To verovatno nećemo saznati nikad. To je zaista za mene bilo jako čudno i uvijek se pitam zašto baš umiru ljudi koji ništa to ne koriste od takvih teških bolesti. Dobro. Dakle, imate mnogo faktora rizika. Što više faktora rizika imate u svom životu, veće su šanse da ćete oboleti. Što je manje faktora rizika, manje su šanse. Kad je konkretno pušenje u pitanju, nemojte da zaboravite da postoje pasivni pušači, dakle to su oni koji ne koriste cigarete, ali vreme provode u društvu onih koji su pušači i udišu taj dim. Tako da, ja se sećam da je bila nekad priča, ne mogu sada da potvrdim da li je tako ili ne, dakle nisam čitao istraživanja, ali sam čuo priču da zapravo pasivni pušači su mnogo podložniji problemima zbog pušenja nego aktivni pušači. Kažem, uzmite to sa rezervom, nisam siguran da li je tako. Halo? Halo. Dobar dan. Pošto vozim, bit ću kratak, Bog ti pomogao. Izvolite. Svaki otrov u dovoljnim količinama je lijek, a svaki lijek u velikim količinama je otrov. A sad imam dva primjera. Vida Trifunović, žena, baba u 60. godinama, otpusti je bolnica u Sarajevu. I ono, zadnje joj bija, ovo ono, daj popi rakiju, zapali cigaru i počne da puši nišku čilimaru drinu. Kad je nakon 3 mjeseca ošla kontrolu, oni su se iznenadili, su mislili da je to žena bit će sahranjena. Druga priča, ima tu malo duža priča, ali ima i druga. Žena iz Niša, muž joj radi u duvanskoj industriji u Nišu i da ne reklamiram cigare, te puši, ima psorijazu. Onog momenta dok puši, ta vrsta otrova joj pomaže, nema nikakvog obolenja. Napravi pauzu. Dešava se da se vrati psorijaza. Što je ono na što sam rekao malo prije. Otrov u dovoljnoj količini je lijek. Dobro, nemamo dovoljno informacije da izvodimo tako zaključke, ali zanimljivo jeste kao slučaj. Ja sam kupovo te cigare i nosio toj babi vidi da žena živi. Ja joj kupovo lično, zato znam. I dok puši te cigare, ne boli je glava. Probali smo da joj napakujemo drugih, nestalo tih, prestala proizvodnja, ona je povuče i samo baci i da izrazu je, ta cigara nije to to. I kad je nestalo tih cigara, nestala proizvodnja, dobro, ona je žena ušla ozbiljne godine, posle toga umrla. Moj stric je imao problem u neku devijaciju nosa, čovjek 80. godina i otišao je u Banja Luku na operaciju, a pušio od svoje 10. godine, uradili su snimak pluća kao u mladića, što znači na svakog se različito odnosi. Ja sam protivnik pušenja, ja sam lično nepušač, ali opet se vraćam na ono, otrov nekom pomaže kao lijek, a nekom odmaže. Dobro, u redu, hvala. Jedna od najvećih grešaka u istoriji čovečanstva i modernog zdravlja bila je tvrdnja da su masti zapravo glavni uzrok srčanih bolesti i bolesti kardiovaskularnog sistema i da bi ih trebalo zamijeniti ugljenim hidratima. To je tamo bilo od 50-ih pa na ovamo sa opasnim ubrzanjem od 70-ih godina, naročito 80-ih godina prošlog veka, i onda su danas uobičajene bolesti počele da bivaju sve češće, a te bolesti koje su danas, tako reći, kao dobar dan, skoro da su bile retke pre 100 godina. Tako da je tu napravljena jedna loša logika, odnosno uzročno-posljedična veza, velika greška napravljena, oko toga šta izaziva konkretno te probleme i zapravo ta loše postavljena, da kažemo, logika učinila je da su stvari to glavom platili mnogi ljudi u decenijama koje su dolazile. Tako da i ovdje, ovi primjeri, uzmite ih malo sa rezervom. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Gospodine Beriću, treba vam dati priznanje za stavljanje na program o pušenju. Jer to ugrožava druge ljude, pogotovo majke ne bi trebale da puše nikako. Mislim, znači, majke, mlade žene ne bi smjele pušiti, a pogotovo pušenje u zatvorenom prostoru, to treba zabraniti, mislim, država potpuno, znači... Dobro, ja ne znam sad kako je u školama, da li se u školama uči o tome, o štetnosti duvana, ali svakako čini mi se da ta informacija o štetnosti dostupna, čak i kad uzmete kutiju cigareta vidite da je dostupna. Naravno, to treba, znači, za majke, znači, žene ne bi smjele pušiti nikako. Jel vi verujete da su svi obavešteni, da svi znaju? Muškarci mogu dozvoliti sebi to, mislim, ali ne u zatvorenom prostoru da ugrožavaju druge. Ja bi samo vas zamolio, znači, da ako možete, znači, čovjek nije samo bolest ovisnosti, znači, droga, alkohol, pušenje, sve ja znam, ja bi čak i kavu uvrstio u te bolesti ovisnosti, ali treba ideološka ovisnost čovjeka. Znači, na zemlji je zakon jačega, znači, ideološka ovisnost čovjeka i, znači, na osnovu toga stvaranje hiljade ideologija, hiljade vojski koje će provoditi te ideologije i, znači, čovjek je zarobljen gazdilukom. Gazdiluk, znači, mi ratujemo da bi, ko će nam biti gospodar, znači gazda ko će nam biti. Dobro, dobro, to je već druga tema, naravno. Bližimo se kraju emisije, ovdje ćemo zaustaviti kontakt program, pa prema ovoj statistici koja kaže da zapravo godišnje, a vezano je za Svjetsku zdravstvenu organizaciju, da godišnje skoro 8 miliona ljudi premine od posljedica trošenja duvana, po toj statistici zapravo jedna osoba premine od tih posljedica svake 4 sekunde. To govori o tome koliko je duvan rasprostranjen, ali i da ti brojevi ne mogu biti mali. Neko će reći, pa dobro, ako, ne znam, duvan troši toliko stotina miliona ljudi na svetu, a premine samo 6 ili 8 miliona, to onda i nije velik broj, i tako dalje, i tako dalje. Naravno da nam neki ljudi neće preminuti od toga, ali će imati zdravstvene probleme, tako da Ako ne želite da imate loš kvalitet života zbog duvana, ako ne želite da trujete ljude oko sebe, pre svega članove porodice, decu, razmislite. Dakle, nedvosmisleno je na mnogo načina dokazano da to jeste štetno, možda neko može da pomogne, ali najvećem broju ljudi ozbiljno šteti i imajte to na umu i recite drugima. Bila je ovo BN konekcija, danas na Svetski dan borbe protiv pušenja ili na Svetski dan bez duvanskog dima. Hvala vam na pažnji, nova BN konekcija u ponedeljak od 11. Sada vašoj pažnji preporučujemo podnevne novosti.